Lijepi pozdrav svima. U ovoj lekciji ćemo osno simetrično preslikavati pravac. Pa evo koje ćemo zadatke riješiti. Ovdje su A i B zadatak, a ovdje C, D i E. Nakon rješavanja svih tih zadataka bit će i uputa o zadacima za vježbu. Pa krenimo na A zadatak. Tekst zadatka glasi: pronađi osno simetričnu sliku pravca D s obzirom na pravac E. I crtež u A zadatku izgleda ovako. Budući da ovdje imamo dva pravca, moramo pojačano paziti da se ne zabunimo koji pravac nam je os simetrije, to jest za koji zamišljamo da je zrcalo, a koji preslikavamo. I rekli smo da u tekstu zadatka ovaj dio s obzirom na koji pravac nam govori da je taj pravac os simetrije, to jest za njega zamišljamo da je zrcalo. Dakle, s obzirom na pravac E nam govori da je pravac E os simetrije, to jest zrcalo. Inače, A i B zadatak na prvi pogled liče jedan na drugi, kao da je to isti zadatak, međutim pazite ovo koji je pravac D, a koji E je zamijenjeno u njima, pa moramo paziti znači kako ćemo u kojem to riješiti. Dakle, rekli smo pravac E je os simetrije, dakle to je zrcalo, a tražimo osno simetričnu sliku pravca D. Kako ćemo naći tu osno simetričnu sliku? Kad smo imali zadatke u kojima smo preslikavali dužine, dužina je imala onako dvije krajnje točke, znači tu i tu, pa smo te krajnje točke preslikali i spojili te točke koje smo dobili kao slike i ta nova dužina je bila osnosimetrična slika početne dužine. Pa ovdje ćemo napraviti slično. Naime, pravac je jednoznačno određen sa svoje dvije točke, pa možemo uzeti bilo koje dvije točke s tog pravca, njih osnosimetrično preslikati, i onda kroz te slike povući pravac i on će biti osnosimetrična slika ovog početnog pravca. Pa ajmo tim točkama dati i neka imena, recimo neka se zovu A i B, a mogu se zvati bilo kako. I sad idemo naći njihove osnosimetrične slike. Rekli smo os simetrije je pravac E, zamišljamo da je on zrcalo i ići ćemo iz točke A okomito na pravac E i na istu udaljenost na drugu stranu. Tu će negdje biti A crtano i slično tako ćemo ovdje negdje dobiti B crtano. Najdulju stranicu trokuta stavljamo uz pravac E. Pazite da se ne zabunite i da ne stavite trokut uz pravac D. Znači, ne vući okomicu na ovaj pravac kojeg preslikavamo, već okomicu na os simetrije, na zrcalo. Drugi trokut ili ravnalo ide s lijeve strane. Čvrsto držim taj drugi trokut, a ovog preokrenem preko pravog kuta i otkližem najdulju stranicu tog trokuta do točaka A i B. Evo, prvo ću iz točke A povući okomicu, znači jednako udaljeno od pravca E, koliko je od E do A, toliko na drugu stranu i još malo više. I isto tako iz B povučemo okomicu, opet na istu udaljenost i još malo više. Sad idemo prenijeti udaljenosti. Šestar pikamo tu gdje je okomica presjekla pravac E, rastegnemo do točke A i prenesemo na drugu stranu. Zašestarimo. Onda šestar piknemo tu gdje je druga okomica presjekla pravac E, rastegnemo do točke B i prenesemo na drugu stranu. Zašestarimo. Budući da je tu bila točka A, ovdje je A crtano, a budući da je tu bila točka B, ovdje je B crtano. I sad kroz točke A crtano i B crtano povučemo pravac. I taj pravac koji smo dobili je osnosimetrična slika pravca D, pa ćemo označiti D crtano. Ako bih uzela bilo koju treću točku sa pravca D, ona će se po okomici preslikati na točku na ovom pravcu D crtano. Isto tako recimo ova iduća, ovamo i tako dalje. Ove sa pravca D, ove točke koje su ispod, po okomici će se preslikavati gore. Imajte na umu da su pravci neograničeni, znači i pravac D na lijevu stranu se širi tamo i na desnu tamo, isto tako i D crtano. I uočimo da se pravci D i D crtano sjeku na pravcu E. Znači sva tri pravca sjeku se u istoj točki i to će uvijek vrijediti
jer kad pogledamo kamo se preslikava ta točka sa pravca D koja pripada i pravcu E, pošto ona pripada i osi simetrije, ona se preslikava u samu sebe, pa onda ona mora pripadati i ovom pravcu D crtano. A to onda znači zapravo da smo si mogli još i pojednostaviti kako naći pravac D crtano. Mogli smo ne uzeti dvije točke, nego samo jednu, a druga točka da nam bude upravo ova. I ova točka ostaje na tom istom mjestu, znači bit će identički jednaka svojoj slici, a od ove nađemo sliku i onda kroz njih povučemo pravac. Moglo je i tako. Idemo sad riješiti B zadatak. Pravac C nam je opet zrcalo, to je os simetrije, sad je to ovaj tu nakošeni pravac, a tražimo sliku pravca D. Možemo kao i malo prije uzeti dvije točke na pravcu D, pa po okomici na pravac E preslikavati na drugu stranu. Ili možemo na ovaj jednostavniji način, uzet ću se da mi je jedna od tih točaka na pravcu D upravo ovo sjecište, evo nazvat ću je sa S, S kao sjecište, i drugu uzmem bilo gdje na pravcu D, recimo da je to točka A. I sad te dvije točke sa pravca D idemo preslikati. Pošto je točka S i na osi simetrije, onda će tu biti i njezina slika. Znači S je identički jednako S crtano. Ovaj znak smo objašnjavali u prošlim lekcijama. I sad još idemo naći sliku točke A. Opet pazite uz koji pravac ćete prisloniti trokut. Naravno uz os simetrije, znači to je ovaj pravac C, ne uz D. Znači prislanjem trokut uz pravac E i to je svejedno koji trokut, da li ovaj ili ovaj. Drugi trokut ide s lijeve strane ili ravnalo, taj drugi trokut držim, a ovog preokrenem preko pravog kuta, prislonim i najdulju stranicu trokuta odskližem do E. Sad ću povući okomicu od E kroz ovaj pravac E na drugu stranu na istu udaljenost i još malo više. I zatim prenosimo udaljenost preko osi simetrije, preko pravca E. Dakle, šester pikam u sjecište, rastegnem do A i prenesem na drugu stranu. Tu sam dobila točku A crtano i sad povučem pravac kroz A crtano i S crtano. I ovaj pravac koji sam sad nacrtala je osno-simetrična slika pravca D s obzirom na pravac E. Znači uz njega mogu napisati D crtano. Nemojte zaboraviti napisati taj D crtano jer on označava gdje je slika tog pravca D. Znači nije dovoljno nacrtati pravac, morate staviti i oznaku. I time smo riješili i ovaj zadatak. Idemo na C. U C zadatku su nam pravac D i E okomiti. To vidimo i da ovdje piše, a i oznaka je za pravi kut. Prisjetimo se još jednom koji pravac je os simetrije, to je zrcalo, to je pravac E, a tražimo sliku pravca D. Rekli smo da sliku nađemo tako da možemo evo uzeti opet sjecište kao jednu točku sa pravca D i još jednu točku, bilo koju sa pravca D. I sad gdje će biti slika točke S, budući da točka S leži i na zrcalu, ona je identički jednaka svojoj slici. A gdje će biti slika točke A? Pa ona ide po okomici na drugu stranu od zrcala, a okomica je već sam pravac D. Znači okomicu ne moram povlačiti, već ju imam, samo prenesem udaljenost. Šestar pikam uz sjecište, rastegnem do točke A i prenesem na drugu stranu. Za šestarim. Ovdje je točka A crtano. I sad, kad kroz točku S crtano i A crtano povučemo pravac, zapravo to je isti taj pravac D. Znači pravac D će biti identički jednak pravcu D crtano. To smo mogli zaključiti i bez da smo išli baš preslikavati točku A. Jednostavno, ako je pravac D okomit na pravac E, sve točke sa ove lijeve strane od pravca E će se preslikati na desnu stranu od pravca E po okomici. Dakle, upravo po pravcu D, samo na onu suprotnu stranu, kao da se preklopi preko pravca E. A sve točke na pravcu D koje su s ove strane pravca E će se preslikati na onu suprotnu stranu, opet na pravac D. Dakle, ovdje je trebalo samo dopisati ovo da su pravci D i D crtano identički jednaki. Idemo na D zadatak. U D zadatku vidimo da su pravci D i E zapravo jedan te isti pravac. Oni su identički jednaki. Pa gdje će biti onda slika pravca D?
Koju god točku uzmem sa pravca D, recimo ovu točku A, gdje će biti njezina slika? Budući da je ta točka ujedno i na pravcu E, na osi simetrije, ona će biti identički jednaka svojoj slici A crtano. Isto će vrijediti za bilo koju drugu točku, ona će se preslikati u samu sebe, znači tu će biti B crtano i tako dalje. Dakle, ovdje se sve točke pravca D preslikavaju na same sebe, pa će pravac D ujedno biti identički jednak i pravcu D crtano. Odnosno i D i E i D crtano su identički jednaki. I idemo još riješiti E zadatak. U E zadatku, kao što tu piše, su pravci D i E paralelni, pa idemo naći sliku pravca D. Dakle, opet, što nam je zrcalo? Pravac E, a tražimo sliku pravca D. Ovdje nemamo sjecište tih dvaju pravaca, pa da to sjecište uzmemo kao jednu točku koju preslikavamo, onda ćemo jednostavno uzeti opet bilo koje dvije točke sa pravca D i idemo njih preslikati. Najdulju stranicu trokuta stavljamo uz zrcalo, znači uz pravac E. Drugi trokut ili ravnalo ide s lijeve strane, držim to ravnalo, a ovo prvi trokut zarotiram preko pravog kuta i odskližem i do točke B, povučem okomicu i do točke E, povučem okomicu. Opet do pravca E, još toliko na drugu stranu i malo više. Maknem trokute, idemo prenijeti udaljenosti. Dakle, šestar pikam u sjecište te okomice i pravca E, rastegnem do točke B i prenesem na drugu stranu za šestarim. Nakon toga pikam u ovo sjecište, rastegnem do točke A i prenesem na drugu stranu i za šestarim. Ovdje dobivam točku A crtano, ovdje točku B crtano i kroz njih povučem pravac. I dakle, ovdje je pravac D crtano. Čini li vam se da je i taj pravac paralelan sa pravcem E? I naravno da jest. Jer što znači da su pravci D i E paralelni? To znači da je između njih stalno ista udaljenost. Od koje god točke sa pravca D mjerim po okomici udaljenost do pravca E, bit će ista udaljenost. A pošto smo po okomici preslikavali ove točke i na drugu stranu i prenosili udaljenost, onda će i između D crtano i E stalno biti ista udaljenost. Znači, vrijedit će čak da je ovdje, da su pravci D i E paralelni još i sa pravcem D crtano. I evo, time smo riješili sve zadatke u ovoj lekciji. Što se tiče zadataka za vježbu, link na njih imate u opisu ovog videa. Znači, na YouTube-u ispod videa pogledajte u opis. Tamo se nalazi jedna PDF datoteka za koju vam preporučam da ju isprintate. Tamo imate i zadatke i rješenja, znači riješite zadatke na jedan papir, a nakon toga taj papir preklopite preko onog drugog papira gdje su rješenja, pa vidite da li su i vaša rješenja na istom mjestu. Cijela uputa je u tom PDF-u. Ako vam je ovaj video bio koristan, lajkajte ga, pretplatite se na moj YouTube kanal, komentirajte video i dijelite moje videe i drugima. Lijepi pozdrav svima!